U Delnicama je PGS održao konferenciju za tisak na kojoj je predstavio svoje kandidate za župana, gradonačelnika i za gradsko vijeće. Predstavljamo PGS kako po određenim lokalnim samoupravama Gorskog kotara, tako ćemo predstaviti normalno našeg kandidata za župana, gospodina Amira Muzura. Svako ćemo reći par riječi, ali ono što govorimo, mi uvijek kažemo prvenstveno glasujte srcem, to je naš dio slogana naše stranke u Delnicama, gdje se točno zna šta se napravilo, kako se napravilo, kako smo radili, kako se borimo. Prije države moramo reagirati mi sami, a to znači naša županija. Možda je do sada županija mogla si dozvoliti luksuz da bude pasivni promatrač, pa smo svi počeli pomalo vjerovati da županija ni ne može puno, da je župan više figura kao engleska kraljica, a manje možda kao premijer. Pa smo počeli vjerovati da možda koga god izaberemo za župana je zapravo sve jedno. Ali sada dolazi vrijeme borbe za županiju, jer u Europi regije su sve. Dobri primjeri, kao što je recimo primjer Poljske, pokazuju da njihova vojvodstva, dakle razina otprilike malo veća od naše županije, je ta koja pokreće razvoj. Delnice, odnosno Gorski kotar, su čak i dobar primjer u pogledu pokušaja okretanja prema europskim fondovima. Međutim, europski fondovi će nama biti doista sve, jedina mogućnost razvoja. Država, kao što znamo, je sve suša i suša pipa. Lokalna samouprava, jedan snijeg koji padne, dovede je u situaciju da zapravo mora razmišljati o elementarnim stvarima, kamoli o razvojnim projektima. Županija ima vrlo limitirane fondove, nekad manje nego neke veće lokalne samouprave. Amir Muzur, nekadašnji gradonačelnik grada Opatije, kritizirao je dosadašnji rad županije, pozvao je građane da ne glasuju za kontinuitet, te smatra da je došlo vrijeme za nove ljude i razvojne strategije. Ono što nam ostaje je prijavljivanje za europske fondove. To prijavljivanje naravno treba znati učiniti jer priprema sve. To rade ljudi koji su profesionalci, koji su u tome izvježbani i vrlo često jedinice lokalne samouprave ne mogu si dozvoliti školovanje takvih kadrova, ne mogu si dozvoliti okupljanje ekipe koja bi se bavila samo time. To je jedan praktičan problem koji poznajemo u čitavoj Europi. Tu može pomoći županija. U županiji radi 190 ljudi. 190 ljudi izravno radi, dakle ne računamo razvojne agencije koje bi se trebali baviti upravo ovakvim pripremama projekata. Međutim, u tih 190 ljudi možemo bez problema izdvojiti skupinu koja će se baviti isključivo europskim projektom. To znači doći će u Delnice, poslušati koje su mogućnosti i ideje i pretočiti to u kvalitetne aplikacije. Te kvalitetne aplikacije, osobito prvih 6 mjeseci, su jako važne. Prvih 6 mjeseci manje je konkurencija, reagirat će se sporije. Također je naglašeno da će se u svojem programu PGS posebno zalagati za Gorski kotar. U proteklih godinu dana županija je učinila mnoge napore i bez ikakve ograde, ja uvijek kažem da je Vidoje Vujić u tih godinu dana učinio više nego što je Zlatko Komadina u 10 godina prije toga. Iz jednostavnog razloga što je pokušao pokazati da županija, unatoč svojim limitiranim zakonskim ingerencijama, može učiniti puno. Jer ta razlika, da li činite nešto iznad onoga što je samo vaš opis posla, ili činite samo ono što je u vašem opisu posla, to je razlika između uspjeha i neuspjeha. To mi znamo svi na svakom radnom mjestu. Tko god vam kaže to nije moj posao, taj ne može reći da je ambiciozan i da teži uspjeh. Prema tome, da se županija drugačije postavila u pitanju brodogradnje, ako se uspije postaviti i nastaviti ovaj plan od Vujića iz protekle godine dana o zdravstvenom turizmu, tu će biti kruha i za Gorski kotar. Kandidat PGS-a za župana također je na sljedećim izborima podržao kandidaturu Marijana Pleše u namjeri da dobije još jedan mandat za gradonačelnika Delnica. Najveći dio onoga što znam o Gorskom kotaru imam zahvaliti Marijanu Plešu. Naime, on nas uči što je Gorski kotar svojim radom i uspjesima, kao i naravno svi vi koji ste uključeni u taj plemeniti rad. Međutim, još više on me to naučio u jednom razgovoru ne tako davnom, kada mi je rekao, dobro, jer ti znaš uopće kad se ja ujutro moram ustati kad napada snijeg da bih oslobodio auto, da bih pred kućom počistio. Jer ti znaš koliko moramo mi potrošiti na ogrijev, na obuću, na odjeću. Da li ljudi uopće koji ne žive u Gorskom kotaru znaju što to znači kad ukinu dijalizu u takvim okolnostima gdje je inače već strahovito teško živjeti, kad mladi odlaze i kad na kraju krajeva sve brojke pokazuju depopulaciju, vrlo izrazitu depopulaciju, možda jednu od najvećih u Hrvatskoj, nezaposlenost. Na toj listi su upravo novi ljudi i nadamo se sa ulaskom u vijeće da će se pokrenuti nešto novo. Ne treba stalno pričati o nekakvim problemima iz prošlosti, nego upravo u ovoj budućnosti i da nam skrat krene s
sa nekakvom kvalitetnijim programima i tako. Prvenstveno nam je cilj aktivirati zdravstveno-rekreativni turizam. Gorski Kotar, mi svi ovdje Gorani koji smo ovdje, koji živimo, nastanili smo se ovdje, naši predci nastanili ovdje samo zbog jednog resursa, to je šuma i drvo. Da ovdje nije bilo šume i drva Gorskog Kotara, vjerujte mi, ne bi bilo niti nas ovdje. Preskačemo uvijek jednu važnu temu kad govorimo o Gorskom Kotaru. Osnovni resurs Gorskog Kotara je šuma i njegovi resursi su, šuma je podigla Gorski Kotar, šuma je izradila ceste, tvornice, državu ovu i državu onu bivšu. Mi se moramo vratiti našim početnim resursima, a to je ono zbog čega smo ovdje i zbog čega ovdje živimo. Osnovni cilj nam je prije svega da integriramo cijelu općinu, da svi zajedno odradimo posao i da općinu Fužine vratimo osmijeh na lice. Nevenka Mihelšić-Čop, poznata humanitarka i donatorica, ove godine dobit će zlatnu plaketu Grb grada Rijeke za nesebičnu pomoć i vrijedne donacije koje već godinama daruje bolnici u Rijeci. Moj sin radi u jednoj velikoj bolnici u Detroitu i on mi uvijek je skupio, ja sam 10 donacija dala za KBC Rijeku i vrlo sam ponosna na to i mom sinu sam zahvalna. I sad ću i dobiti zlatnu plaketu grada Rijeke za taj moj donatorski rad. 10 donacija sam dala. Nevenka je veći dio svog života provela u Americi, točnije u Detroitu, ali kao iseljena Goranka nikad nije zaboravila svoj rodni kraj. To mi je moto života moje, poslije kako sam se vratila iz Amerike. Moj moto mog života je pomagati ljudima, i savjetima i koliko god sam mogla i to stalno činim i to me čini sretnom. Baš sam sretna kad mogu nekome nešto pomoći i da imam dobre veze po bolnicama pa mogu puno ljudima pomoći. U Ameriku je doslovno došla sa dva kofera i sa svojom djecom da bi kroz određeni vremenski period svojim mukotrpnim radom kao dizajner muške mode došla u sam vrh tog posla. Dizajnirala je odjeću za poznate kongresmene, senatore i druge celebritije. Moja kćerka je slikana sa starim Bushem. Sa starim Bushem je ona slikala, sin je sada slikan sa ovom koja se sada želi kandidirati. To bi bila prva žena predsjednik Amerike. Isto imam sliku doma od njih. A ona sa starim Bushom imamo jako lijepu sliku. Nevenka je prošli tjedan u Ravnoj Gori proslavila svoj 90. rođendan okružena brojnom obitelji i prijateljima. Izuzetno je vitalna i aktivna. Ja sam Nevenku upoznao kao zamjenik gradonačelnika grada Delnica kad je ovako uvijek zrihtana došla jedna ozbiljna gospođa u grad i tražila je gradonačelnika. Ja sam rekao, gospođo Nevenka, nisam ni znao kako se zove, da je točan sada. Gospođo, rekao, gradonačelnika nema, ja sam zamjenik, ako vam mogu pomoć, evo pripomoću vam. Pri povratku iz SAD-a kupila je kuću u Primorju, pokraj Kastva, gdje i sada živi. Moj život koji nije bio jako lagan, moji su bili za vrijeme rata svi u Zagrebu, u logoru, po koncentracijalnom logoru. Mama i najstarija sestra su bile u zatvoru. 2 godine su bile suđene za vrijeme rata. Bilo je jako teško. Jako teško smo proživljavali svi skupa, a najviše je patila mama koja je bila u zatvoru. Ali nije lako ostaviti svoju zemlju i otići na drugi kontinent, ne znati jezik, bilo je vrlo, vrlo teško, ali eto, hrabrost, goranska bukva, kako je moj brat kad je bio dobre volje, onda je rekao, onda je goranska bukva, tako mi smo svi otporni i na vrijeme i na situacije koje dolaze i naučili smo se boriti, naučili smo ići kroz život sa radom. Cijeli život je nastojala pomoći mladima što financijski što savjetima, te je jedan svjetao i uzoran primjer na koji način se može doprinijeti hrvatskom društvu te Gorskom Kotaru i da ovdje nije sve tako crno kao što mnogima izgleda. Čovjek nikada ne prihvati
mislim, to uvijek u čovjeku živi kad napusti svoju zemlju i onda uvijek svako jutro kad se probudite gledate kroz prozor pa di je moja zemlja, di je moja Hrvatska, di su moje bukve, di su moje jele, di je moj zavičaj. I to se nikada ne proživi. Ljudi, obično su ljudi koji napuste svoju zemlju i koji idu u inostranstvo, su uspješni, ali nikad nije tu prava sreća, jer je uvijek se misli gdje je moja zemlja, gdje je moj narod, gdje su moje ceste, gdje su moje bukve, gdje su moje jele. Gitarista Tani te bračni par umjetnika Mirna i Željko Janeš održali su koncert u kafe baru Centar u sklopu Mjeseca kulture u Delnicama. Planovi su nam tako da radimo i u buduće zajedno, evo sad nam se Tani pridružio i super nam je to, jer Žan i ja smo stalno zajedno i ponekad i kad smo na probama ni nemamo osjećaj, možda da smo na probi. A sada kada je Tani, drugačije je i on nas pokreće, mi njega i vjerojatno i njemu isto to nešto drugačije nego čime se bavio zadnjih sigurno 10 godina. Ne? Na koncertu izmjenjivali su se razne stilovi glazbe. Bilo je tu bossa nove, sjetnih tema iz filma Titanic, ali i žestoke izvedbe Joplinove skladbe Me and Bobby McGee. Iako malobrojna, publika je bila srčana te je uživala u doslovno svakoj frazi koju su prenosili umjetnici. Srednja škola mi je ostala u jednom predivnom sjećanju, kao jedno bezbrižno razdoblje, a opet s druge strane i odgovorno, ali to su bile neke slatke odgovornosti. Sve je to bilo sasvim drugačije. A Goranski snjegovi su mi ostali isto u predivnom sjećanju i stvarno žao mi je što se to nije nastavilo, žao mi je što smo prekinuli. Valjda nas je bilo previše pa se nismo mogli više pohvatati jedne druge i tako. A dobro, Bobby McGee je tako jedna uspomena od tada. Pa ja se nadam da će biti nova suradnja, eto, u nedostatku recimo uopće u Gorskom Kotaru, u bilo kakvih bendova, bilo čega, pokušali smo nešto napraviti, ja se nadam da će to ići, eto, malo danas ima, ja sam očekivao više ljudi, ali dobro, svaki početak je težak, tako da jednostavno pokušat ćemo nešto napraviti. Prije uvijek bilo puno ljudi na koncertima i čagama i ne mogu za takve stvari ne mogu kriviti kompjutere i takve stvari, neku virtualizaciju, nego jednostavno te mlađe generacije, njima bi trebali posred biti stariji. Znači, stvar je u odgoju i u samoj obitelji. Mjesec kulture je već gotovo pri kraju, ali nažalost nije bilo osobitog uspjeha. Čini se da su Delničani zainteresirani samo za jake i skupe događaje s poznatim imenima, koji uvijek privuku veći broj ljudi. Ovo su najbolje na terenu potvrdili uspješan nastup Lada ili pak ogroman broj publike dok se snimao serijal Lijepom našom u Delnicama. Mjesec kulture je imao toliko puno zbivanja, toliko malo publike, što me za Delnice čudi, a s druge strane mene čudi. Edukacija mladih ljudi je nikakva. I mislim da ipak taj mjesec kulture trebao biti u nekim ljetnim mjesecima. Nadajmo se da će se konstantnom ponudom događaja ljudi ipak zainteresirati i naučiti dolaziti i na ovakve manifestacije i koncerte. Što se tiče samog marketinga, radio kao radio nema toliku veliku slušanost. Ja mislim da je najjači medij plakati. Malo ću se našaliti, to je gola istina, za grad kao Delnice bi trebao biti jedan kombi gore sa jednom hornom, tako da se 15 dana i danju i noću ljude budi i da im se oglašava šta se zbiva. Jer obično kada nečega nema, onda jao nema ničega. Kad nečega ima, a jao nije to. 18. svibnja kao završnica Mjeseca kulture biti će održana druga međunarodna smotra folklora koju organizira KUD Delnice sa početkom u 18 sati. U Mrkoplju je povodom Dana općine organiziran bočarski turnir. Danas organiziramo turnir povodom Dana općine, turnir u bučanju.
organizatori su općina Mrkopalj, turistička zajednica i Bistro Šume pjevaju. Uz ovo loše vrijeme, mislim da je sa svim pristojno, 6 ekipa, ja se nadam da će to danas jako uspješno i završiti. Šume pjevaju, organiziraju jedan tradicionalni turnir već 27 godina i nekako smo tu tradiciju i nastavit ćemo i dalje, a onda i pomognemo u obilježavanju nekih manifestacija koje se održavaju u općini Mrkopalj. Na turniru je sudjelovalo 6 ekipa iz cijelog Gorskog Kotara. Ekipa ima 6 i to su iz Lića, Stare Sušice, Senjskog i Domaćini. Turnir se odvijao na dvije lokacije, na jogu ispred legendarnog mrkopaljskog kafića Šume pjevaju i na novouređenom jogu ispred apartmana Križ. Mrkopalj postaje uz naš Križ i kraj škole još 2 terena. Znači u općini Mrkopalj imamo 4 kvalitetna terena za boćanje. Boćalište je već cirka 10 godina, jedno što smo ga sad ovu godinu malo obnovili, tako da to malo ljepše izgleda. I evo, danas smo prvi put nakon renoviranja imamo taj turnir koji smo organizirali u suradnji sa turističkom zajednicom, općinom Mrkopalj i sa gostionicom Šume pjevaju. Bravo Robi, ako nije jako. Bravo, bravo. Mi imamo cijelu godinu planove. Prvo od svega je u 8. mjesecu je povodom dana domovinske zahvalnosti. Imamo jednu feštu koja je već jedno 10 godina, koja je vrlo uspješna, a poslije toga morali bi naglasiti da je 25.8. jedna važna stvar, to je natjecanje pasa međunarodno, koje će biti, to ćemo na vrijeme naglasiti, već ima na internet stranicama, to postoji i to je jako, jako međunarodno važno natjecanje, što bi donijelo i promet u turizmu i noćenja i dolaske i tako dalje. Odaziv je donekle, ljudi su se odazvali, ali s obzirom na lošu prognozu vremena, ja mislim da su neki odustali od puta za Mrkopalj. Ja vjerujem da je bilo lijepo vrijeme, da bi bilo i više ekipa. Rajko Dujmić je još prije 25 godina napisao jednu pjesmu, Šume pjevaju, posvetio je, ono rekao, svojoj mami, ali koja je rođena iz podrijetla Vuče iz mrkopaljskog kraja, i onda valjda naziv te lokala mu je toliko dopao da je rekao da će staviti i Šume pjevaju. Ja sam nadzorni organ, a ona je glavna kukavica. Pa evo, ako kad bude gotovo, pa ćemo se... Ti nećeš. Pošto televizija Gorski Kotar prestaje sa radom na informativnom programu radi nedostatka financijske podrške iz goranskih općina i gradova, ovoga puta izostaće standardne najave i obavijesti. Hvala na razumijevanju. Nadamo se da će u budućnosti netko prepoznati važnost medijske promocije Gorskog Kotara i ovog projekta. I za sam kraj pozivamo vas na ljubavnu šetnju Delničkim parkom 6. i 7. srpnja na velikoj manifestaciji koja se radi radi obnove ljubavne staze. Na manifestaciji koju udruga Dijamant Klasika organizira u suradnji sa turističkom zajednicom grada Delnica, biti će organizirano obaranje Guinnessove knjige rekorda, operni koncert sa zborom u sjenici Delničkog parka, a moći ćete cijeli vikend doživjeti prvi ili ponovni medeni mjesec pred lažnim ili pak pravim matičarom za sve parove i pirnom zabavom do ranih jutarnjih sati. Za kraj večerašnje kronike pogledajmo predizbornu Delničku groznicu i proslavu 1. maja u Delnicama uz nastup Delničkog puhačkog orkestra. Sklopi oči i što vide, vide ribu koja ide, zmiju koja noge skriva, vide pticu koja pliva,
vide zeca, krila ima, bijelog medu trese zima. Vide slona, vide žabca, u svom njezdu hrani vrapca, knjigu čita kišna glista i još vide čuda trista. Sklopi oči i što dalje, mačka mišu pozdrav šalje, vidim lava kako spava, vidim ovca, lovi lovca, vidim popca, tjera i opca, vidim crva, nosi drva, vidim žabu, kopa grabu, vidim pticu na svom licu, vidim zvijezdu kako blista i još vidim čuda trista. Vidim zebra, broji rebra, vidim noja, vidim zmaja, pjesma moja nema kraja, prije nego dalje krene, loviš ti i spa za mene. Braccio mia, piccino.